vatam se za mozak. Pa jeste, ja sam sebe zaboravio, ja sam predsjednik Hrvatske, jeste, ja te već sad. Ma, ja sam na broj 1 si vidio terminala. Znači, ja ću biti hrvatski predsjednik. Jebote Bog. Bog me jebo. A jeste Bog me jebo, ajta. Nikako nisam homoseksualac, nego baš heteroseksualac. Svi žene me vole, samo hoću Željka na kožu. Željka na koži? Ko si ti ako ne stoji Željko na koži? Ne znam, ja mislim na tetu Željko stoji ovako. Koje muškarac to nije vidio, ajta? To će biti, to je nešto što se radi svijetu nekako dar. Svoje ime na guzici žena, lijepih i moćnih, umoćnih. Birajte mene kao predsjednika, ja ću biti bezmislicac, bezmisličan i bez figer u džep. Figer u džep i isto to bi šta ja jesam. Birajte mene i nemate drugačiji izbor. Mušketina koja voli samo žene, koja kaže muškarac nema smisla. To si ti možda nekada probao, ali nikad više. Prijatelji ne možeš biti. Jedino prijatelj kada mogu smisliti, to su oni prijatelji koji dugo čekaju i onda kad si jebu kaže, aj ti pičku materu, što me boliš. Jeste, dok transseksualci, mi ne smijete birati Volodymyra Milanovića. Pa osjetiš šta je peder. Šta? Ma smije to predsjednik Hrvatske reći šta hoće, ja sam predsjednik Hrvatske. Ja sam predsjednik Hrvatske. I to svako zna. Možu pisati više. To je zato što sam pisao 2 godine na šalje pare cijelo vrijeme, kao u Hrvatskoj, kao u Kroaciju, kao grad. Preko 600.000 kuća su već gotova. Fali još par milijuna, 100 milijuna kuća. A peko mi oči, sretan nisam što sam hrvatski predsjednik, ali ja sam sretan što smo živ, što mi humor ne pušta. Ko ne može disati, treba isprediti sve van.